Advan Hozić, kućni špijun. Posljednjih desetak ili petnaest dana, svakog predvečerja, uvijek u isto vrijeme, Enesova sestra Zuhra, gimnazijalka, počinjala je da se užurbano sprema za izlazak. Najprije je odlazila u kupatilo i tamo se dugo umivala, zatim se oblačila, a onda bi sjela zastu u kuhinje preko puta Enesa i izvadila si jased svojih kreona i pomada da bi se šminkala i mazala, sve jednako piljeći u ogledalo i rastežući usne na osmih. Kada se najzadi počešljala i kad je sve bilo gotovo, ustajala je i vrtjela se po kuhini kao da pleše, pjevušila i pitala majku. Kako izgleda, mamice? A majka joj je odgovarala svaki put isto. Lijepo, kćeri, lijepo. Sve je to ene se zapažao samo uzgred, jednim okom, zabrinut nad svojim svakog dana sve težim zadaćama koje je morao da uči ili da ih piše. Nije mu ni naum padalo da pomisli kuda to Zuhra tako nestrpljivo i veselo žuri svake večeri. A onda je, valjda tek 15. dana, odjednom podigao glavu, zagledao se u sestru i osjetio kako mu je sve to strašno sumnjivo. Bio je siguran da nešto nije u redu sa Zuhrom. Kad je te večeri ona poput leptirice izletjela iz stana, ene se podnimio s laktom na stolu i upitao majku. Mama, kuda to Zuhra trči svake večeri? Ide da uči, rekla je majka. I nemoj ti da brineš o njoj. Starija je od tebe i zna šta radi. Pametnije ti je da gledaš svoj posao, da učiš i da pišeš te zadaće. Ma, neće biti to, pomislio je Enes. Naljutio ga je i mamin žustar odgovor, kao da joj je rekao nešto ružno. Nagnuo se nad knjigu, pretvarajući se kao da uči, a prisjećao se da mu je sestra odskora postala raspjevana, razigrana, razdragana, pa je i njega, iz čistog mira, hvatala i ljubila, kao da su se odjednom susrali posle dugog neviđanja. U tome se očigledno nešto krilo. Te večer je Enes, sve gledajući u knjigu, odlučio da postane kućni špijun. Poželio je da vidi i da tačno utvrdi kuda to Zuhra ide i šta radi. Na tu odluku navela ga je i ona mala otrovnica, ljubomora, koja se u njemu odavno krila i koja ga često ujedala, čim bi vidio da roditelji poklanjaju više pažnje i ljubavi Zuhre i čim bi čuo da na sva usta hvale zuhrine petice i četvorke, a uvijek se žeste i ljute zbog njegovih ocjena, među kojima su bile mršave trojke i dvojke, a kad, -kad i neki kec. Sad je to bila dobra prilika da on svom dragom tati i dragoj mami pokaže da njihova mezimica nije cvijeće, jer je unaprijed bio siguran da će upravo tako nešto otkriti i utvrditi. Bio je sasvim siguran u uvjerenju da niko živ ne žuri na učenje onako kao Zuhra, sva našminkana, namjerisana i uspirlitana, kao da je u najmanju ruku filmska glumica. Sutradan, čim je krajičkom oka opazio da je Zuhra započela svoje pripreme za izlazak, Enes je ustao i objasnio majici da nije zapisao nekakav važan zadatak, pa stoga mora da skokne do svoga školskoga kolege Rašete u susjedni soliter, da od njega prepiše to što mu treba za zadaću. Tako je uspio da prije Zuhre iskoči iz stana i zauzme busiju pred kućom. Napolju je bilo hladno, zimljivo, a on nije ponio zimski kaput. Cupkao je nedaleko od kućne kapije, trljao ruke i hukao od lanove, ali je uporno motrio na kućna vrata. Potrajalo je to čekanje duže nego što je on računao, ali se ipak isplatilo. Zuhra je kao ptica izletjela iz kuće i, kao da je neko goni, požurila niz ulicu. Na to je Jenes, poput pravog špijuna kakve je viđao u filmovima, natisnuo za njom. Držeći se tamnih mjesta, trčeći i zastajkujući iza drveća i parkiranih automobila, ali je stalno bio na pristojnom odstojanju od Zuhre. Tako su njih dvoje sve u polutrku stigli do centra grada. Žureći za sestrom, Enes se nekoliko puta pokolebao i pomislio da nije lijepo to što radi. Mogla bi Zuhra da se slučajno okrene i da ga ugleda. Moglo bi se dogoditi i to da on u tom hodanju za Zuhrom nabasa na nekog od stričeva ili očevih prijatelja koji bi ga sigurno odmah upitali kuda će tako bez zimskog puta i šta ga tjera da se skriva iza drveća. A moglo je da doista ispadne i to da Zuhra ide da uči kod neke svoje drugarice, pa bi mu sve to smrzavanje na ulici i to trčanje za sestrom izašlo na nos. Ipak je u sebi slomio te strepnje. Neka bude šta će biti, mislio je. Gonio je od sebe takva pitanja. A ako je već bio špijun, onda je morao biti i hrabar i istrajan na tom poslu. Najzad je njegova sestra skrenula u park. Bilo je to veliko iskušenje za Enesa. Nije znao šta bi trebalo da učini. Nije smio odmah da pođe za Zuhrom jer je to mogao da bude njen trik. Možda je već obazila da je prati, pa se u parku sakrila iza nekog grma i čeka da iskoči pred njega. Do drugog ulaza u park bilo je daleko. Dok bi on stigao tamo, Zuhra je mogla proći na suprotnu stranu i on više ne bi mogao da je prati. Nije mu prema tome Preostalo ništa drugo, već da pođe naprijed, na sreću. Pogrbio se i skrivio koliko je mogao i tako se prišuljao do ulaza u park. Nadajući se da ga tako pogrbljenog, Zuhra ne bi mogla da prepozna, čak i ako ga čeka. Uzdržanog daha, oprezan kao mačka, ušao je i dokopao se jednog sjenovitog grma. Tako je produžio i dalje, tiho kao sjenka, i ušao duboko u park pun večernje tmine. Sestru je ugledao ispred velikog spomenika herojima, obasjanog sa tri reflektora. Nije bila sama. Srce mu je zaigralo od silnog zadovoljstva. Vidio je ono što je već naslučivao. Pored zuhre je stajao dugački matko, gimnazijalac i košarkaš, kome se Senes često divio na utakmicama. Matko je bio za cijelih pet pedalja viši od zuhre, a ipak su zijali jedno u drugo kao da ne postoji ništa više na svijetu osim njih. I još su se držali za ruke. Aha, u tome je stvar, kliknuo je Enes u sebi, sav zaokupljen tom slikom koju je gledao. To je to, Zuhrino učenje. Potrčao je natrag kao zaobadano goveče. Tako je, zadihan, Upao u kuću i uzletio, preskačući po dva stepenika na treći isprat u stan. Jedva je čekao da pred majku ili pred oca istrese uzbudljivu i važnu vijest koju je nosio. Nije bio važan matko, on je bio lafčina, dobar dečko. Ali je bilo važno da roditelje čuju i saznaju da Zuhra ima momka. Ne ide da uči, već se sastaje s momkom i u parku se hvataju za ruke. Mama! Imam nešto vrlo važno da ti kažem, rekao je majci koja je u kupatilu odabirala rublje za pranje. Još je soptao od trčanja. Nemoj samo da padneš u nesvijest kad čuješ. Što se dogodilo, upitala ga je majka i digla glavu. O zuhri! šapnuo je Enes, kao što šapući u špijuni kad podnose povjerljive izvještaje. Ti misliš da je ona otišla da uči, e da znaš nije. Pratio sam i vidio sam, nije otišla da uči. Znao je dobro da sad dolazi onaj glavni trenutak. Kad kaže šta je vidio, majka će možda vrisnuti, a zatim će da ga zagrli, da ga privije uzase, pa će ga i podubiti za tu vijest. Nije ona više dijete, može da ide kuda hoće, rekla je majka mirno. Ona, mamice, ima momka, znam ga dobro, ispalio je ene svoj glavni metak tešku tužbu protiv sestre Mezimice. Gledao je majčino lice da vidi kako će ona podnijeti taj nenadni udarac. Pa, neka ima, rekla je majka sasvim hladno. Znam ja to, rekla mi je Zuhra. Momak je lijep i pristojan i on nju voli. Nek se djeca zabavljaju. Onda je oštro pogledala Enesa i podigla glas. A zašto se ti u to petljaš? Zašto je pratiš i špioniraš? Sram te bilo, ne valjal će jedan. Enes je najmanje očekivao da će to čuti. Osjetio je majčine riječi kao vruć šamar. Uspio je jedva da promuca. A, a ako sazna tata? Rekla sam ja, tati. Odbrusila mu je majka ljutito i priprijetila. Pazi samo da mu ne kažem za ovo tvoje špioniranje. Ostavi Zuhru na miru i budi đak kao i ona. Tada je UNS u Enesu planuo prkos. Opet ga je ujela otrovnica ljubomora. Ma kako bilo, ma šta Zuhra radila, roditelji su navijali za nju. Sve su ju gledali kroz prste. Čuj, mama, rekao je gnjevno. I ja ću sutra da nađem sebi curu. Hoću, već sutra, da znaš. I već je istog trena pomislio na crno oko jasno iz svog razreda. Upravo mu je tog jutra za vrijeme velikog odmora ponudila polovinu svog pereca.